samo pitam kako se ljudi u kontejnerima na Banovini osjećaju kada vide ovu farsu koja se dogodila oko HDZ-a i takozvane rekonstrukcije vlade. Dakle, mi smo čuli izjavu gospođe Čagalj iz HGK da je ona tog dana mislila da je ministrica. A onda se popodne događa nekakav dramatski obrat gdje nije ona ministrica, nego ministar postaje gospodin Branko Bačić i predstavlja se kao najbolje moguće rješenje. E sad, tu se otvara čitav niz pitanja. Ako je gospodin Branko Bačić tako sjajno kadrovsko rješenje, zašto ga nisu odmah povukli taj potez? Zašto se okolo vuklo ljude za rukav i natezalo od gospodina Čuraja preko niz drugih stručnjaka koji su odbili tu ponudu da bi se na kraju došlo do mutnog baladine na čije probleme smo upozoravali? Zašto odmah to nije bio Branko Bačić kad je on tako dobro rješenje za tu poziciju? Druga stvar, ja vidim danas najavljuje se prezentacija Bačićevog plana obnove. Pa kad je gospodin Bačić stigao napraviti taj plan, ako se nigdje nije spominjao ni u kakvoj kombinaciji za tu poziciju, nego se spominjali drugi. Što je u nekoliko sati ili u pola dana napravio taj plan? Mene ovo u farsičnom obliku podsjeća na nešto što smo već jednom vidjeli kao tragediju, a to je bio trenutak Sanaderovog političkog kraha, gdje je onda Branko Bačić uskakao kao fikser koji je torbe sa milijunima crnog novca vraćao u Usko. A sada opet kao poslušan stranački vojnik ulječe na poziciju za koju nema teoretske šanse da se pripremi. Ja mogu zamisliti teoretsku situaciju da se ženi neki HDZ-ovac i da naglo se predomisli i pobjegne s vjenčanja, da zovnu Branka Bačića i kažu ajde uskoči, da bi on spremno uskočio i odradio i tu poziciju. Dakle, ovo je farsa. I ovo bi bilo smiješno da nije tragično, da nije svijesti o tisućama ljudi na kontejnerima u zrakotjesnom prostoru koji treću zimu žive na Banovini i činjenice da je u godinu dana izgrađeno samo 6 saminskih kuća. Druga stvar koja se uočava, to je povratak na neke obrasce moći kakve smo vidjeli u Sanaderovo vrijeme. Zato smo i govorili da još samo nedostaje Ivo Sanader da se vrati na čelnu poziciju vlade, jer svi njegovi ključni ljudi su tu. 4 kuma. Tu je Branko Bačić, tu je Kalmeta preko novog ministra Erlića, zajedno ih izgleda istražuje Olaf, i neizostavni Šeks i Šeparović. Toliko o Plenkovićevoj priči kako njegov HDZ nije onaj Sanaderov HDZ. Da, to je upravo taj HDZ. Samo još stariji, još truliji, još nesposobniji. Sami ste spomenuli plan koji je najavljen za obnovu, odnosno te promjene. Vjerujete li da ta centralizacija može pomoći? Vjerujete li da je to u moru tih negativnih stvari koje ste nabrojili? Činjenica da je Branko Bačić zaista čovjek od povjerenja premijeru, može pomoći? Ja ću napomenuti da mi nismo glasali za zakon o obnovi. To je bilo ono vrijeme prije potresa na Banovini, dakle jesen nakon potresa u Zagrebu, gdje se stvorila neka klima u javnosti gdje je dio oporbe tu dao ruke, da je samo potrebno donijeti novi zakon i da će stvar krenuti sama od sebe. Mi smo konzultirali struku i razgovarali sa strukom i već je tada bilo jasno da zakon i zakonski okvir nije dobar. Sva isključiva odgovornost je na HDZ-u, točnije na Andreju Plenkoviću. Jer sve instrumente drže u svojim rukama. Mogu donijeti zakon kakav god hoće, imaju lokalnu vlast i imaju javnost koja je potpuno spremna solidarizirati se s Banovinom i obnovom Banovine. Ja doista nisam čuo nikakve glasove u smislu zašto mi svi to plaćali iz svog džepa, zašto nisu osiguravali kuće i tako dalje. Golema solidarnost Hrvata se pokazala u danima i tjednima nakon potresa. Uvjeren sam i da dan danas nitko u hrvatskoj javnosti ne bi postavio pitanje zašto se toliko izdvojilo za Banovinu. Dakle, imaju sredstva, imaju mogućnost izdvajanja i dodatnih sredstava ako treba, imaju državnu vlast da isprave zakon kakav hoće, imaju lokalnu vlast. U čemu je problem? To trebate pitati njih. Oporba je dogovarala interpelaciju o obnovi. Vi ste podržali tu interpelaciju i kada je... Mi surađujemo konstruktivno u svim oporbenim inicijativama, jer ovo što se događa oko obnove je katastrofa. Dakle, u nastavku konzultacija s kolegama iz oporbe vidjet ćemo koji je najbolji način. Međutim, ono što nas je cinična politička praksa vladajućih naučila, to je da će oni gurati do kraja. Dakle, oni nemaju srama, obraza, političke odgovornosti i morala koja bi ih
sputavala u njihovom postupanju. Pa zar nije smiješno da vam Branko Bačić danas predstavlja svoj plan obnove? Pitajte ga kada ste počeli raditi na tom planu. Je li znao da će biti ministar prije dva dana ili prije mjesec ili